ja kad idem na natjecanje, ovaj put nisam otišao, idem, trčim po Jarunu, okolo ona, i onda mi javljaju moji ukućani kako se kreće trka. I kad sve dobro završio, da smo svi ono happy. Evo. Ajde, family, ajde. Ajde, dođi. Mama, šta čeka mama? Gdje je mama, ajde. Mama, ti je tebe. Ajde, mama, puci cvića. Ajde, ajde. Pa meni isto u jednu ruku, jer kažem, maraton je disciplina koja je stvarno jako zahtjevna i na tom putu od 42 km stvarno ne znate što će se sve dogoditi, pogotovo jer uvjeti nisu baš bili dobri i cure su stvarno jako, jako dobre. Došla je sama krema europskog trčanja u maratonu, odnosno cure su stvarno bile jako spremne, ali naravno da sam se potajno nadala da ću nekako doći za te medalje. Prvo sam ja htjela obraniti četvrto mjesto i zato nisam priključila Poljakinji kad se malo izdvojila i moram priznati da mi je malo žao, jer ne znam kako bi to onda završilo na kraju da sam stvarno priključila njezinu promjenu, ali naravno da sam jako, jako sretna i sa drugim mjestom i mislim da je to ne samo uspjeh za mene, nego i za Hrvatsku i za dugoprugačko trčanje.